Ovo je vijest koja me oduševila ako pričamo o projektu Hello i u ovom public videu želim sa vama podijeliti točno što je to objavljeno koji su to važni detalji koji bacaju totalno drugu sliku na cijeli ovaj projekt koji pratimo već na kanalu ovdje nekoliko mjeseci i svaku večer u onom dijelu kanala samo za članove kanala. Tako da ovaj dio će ići public jer mislim da je ovo super vijest koju trebaju svi znati, a inače, čisto da znate ako vas zanima puno više informacija o ovom projektu, učlanite se u kanal, ispratite zajedno s nama svaku večer i ovaj i mnoge druge projekte koje istražujemo. Što su to ovi iz projekta Hello, napravili se sada. Zašto me ovo raspametilo? Više u nastavku vas pozivam od srca ako ste subscriber. Stavite vaš komentar ispod. Zanima me što vi mislite o ovoj temi. Zanima me što vi mislite o ovome modelu. Dodajte jedan like na vašu objavu i netko od vas će dobiti ovaj kripto novčanik. Tako da slobodno napišite komentar na temu i idete u izvlačenje. Ovako, svi već znate sve. Prošli smo ovu temu, bavili smo se njome i tako dalje što oni rade, koje stvari spremaju, sve to znamo i s tim se nećemo baviti u ovom videu, to možete pronaći ovdje sve na kanalu. Međutim, približio se trenutak kada ova ekipa koja radi Killer Whale Show, kada oni kreću u traženje projekata koji će doći u taj show. I sada su napravili jedan način glasanja, sad ću vam objasniti točno korak po korak ovo je ludilo. Znači, oni su napravili način gdje vi, ako imate neki kripto projekt, neki Web3 projekt, gaming projekt, bilo kakav projekt vezan za kripto teme, kriptovalute i vi želite doći u show Killer Whale, želite sa svojim projektom stati ispred tih kitova i prezentirati svoj projekt po uzoru na Shark Tank, na primjer. I ovaj, vi se sada morate prijaviti. Prvi petoga kreću prijave, sve super, sve pet, oni će omogućiti, znači, da se stotine, stotine kripto projekata prijave na show i onda će oni odlučiti koji projekti zaslužuju da dođu u tu samu emisiju, da se onda tamo oni prezentiraju i da kitovi odluče da li je dobar ili nije. Međutim, ima fora, ima caka gdje će postojati i još jedan način da se dobije taj wild card ili kako ga već želite nazvati da projekt uđe u samu emisiju, a to su glasovi zajednice. I sada dolazimo do zanimljive kvake. Možemo to nazvati kvaka, jedna jako zanimljiva fora. Znači, kripto zajednica će moći, tamo će biti ponuđeno jako puno kripto projekata i kripto zajednica od svakog tog projekta, kripto zajednica koja već ima neki tamo XY projekt, ima već 10-15 tisuća holdera, 50 tisuća followera, nemam pojma što, svi oni će sada saznati za projekt Hello, saznat će za Killer Whale, imat će priliku da glasaju. Imaće priliku da glasaju, da baš njihov projekt ide, na Killer Whale Show. Što to znači? To znači da će se skrenuti velika pozornost ljudima koji možda nikad nisu čuli za projekt Hello, da on postoji, da rade brutalan projekt, brutalnu stvar i da sada i vi imate priliku glasati. I sada dolazimo, sada dolazimo do najzanimljivijeg detalja. Kogod da svoj glas, njegov glas će vrijediti jedan. Jedan poen. Jedan glas, jedan čovjek, jedan glas. Međutim, postoji način kako da vaš glas vrijedi puta deset. Kako da vaš glas vrijedi deset glasova? Vrijedi tako da svi oni koji žele glasat mo mogu spojiti svoj novčanik. I ako imaju na stanju više od 1000 Hello Tokena, njihov glas u trenutku glasanja će vrijediti 10. Rostruku. To znači da vi ne plaćate glasanje, nego samo zato ako dokažete da ste holder koji ima minimalno tisuću komada, vaš glas vrijedi puta 10. I sada dolazimo do jedne jako zanimljive situacije. Imamo neki projekt. I sad dolazimo u situaciju da svi ti ljudi iz te zajednice koji požale da je njihov glas vrijedi više, da njihov glas vrijedi desetorostruko, da, da trebaju napraviti sljedeći korak. Trebaju otići na menjašnicu, trebaju kupiti hello tokene, minimalno tisuću komada. Po sadašnjoj cijeni to je neke 50 i nešto, 57 dolara, otprilike. Znači, oni moraju kupiti tisuću tokena simbolično, imati ih na stanju, imati ih na stanju da bi glasali da bi mogli pristupiti glasanju da njihov glas vrijedi puta deset i sad kad se ti svi projekti stotine, stotine, stotine projekata koji se kandidiraju za sudjelovanje u Killer Whale show kad se sve njihove zajednice zbroje mi tu pričamo o stotinama tisuća ljudi možda čak, možda i milion ovisi koji projekti će se prijaviti što ako se prijavi Baby Dodge karikiram samo tako da, savršen model koji će nam sada u ovaj projekt u kojem nas je tek deset tisuća holdera Market cap je tek oko 30 milijuna dolara, projekt za koji tek svi trebaju čuti. By the way, nije financijski savjet, nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu, ništa u ovom videu nije kripto, niti financijski savjetnik, ja nisam kripto, niti financijski savjetnik, ulazak u kripto svijet je rizično i vi uvijek morate na vaše nakon vaših vlastitih istraga na vašu odgovornost donijeti odluku gdje ćete, što ćete ulagati. Ja samo prenosim informacije, prenosim model glasanja, kako dobiti puta deset snagu glasa i kako to može utjecati na jedan veliki veliki priljev novih investitora, novih kupaca, novih holdera ovog projekta. A vi nakon što date jedan like ovom videu, napišite u komentar što vi mislite o tome. Veliki pozdrav.